U Studentskom centru u Zagrebu počeo je peti izlog suvremenog zvuka. Čime će se sljedeće 4 dana baviti glazbenici i u čemu sve pronalazi inspiraciju? Istražila je Maja Njirjak. Svaki je izlog suvremenog zvuka novi pogled u suvremenu glazbenu ponudu. Ovogodišnji uz publici znanog i omiljenog Indoša ili skateboard koji svira predstavio je jedinstvenu mašinu multi-instrument. Ja koristim vlastite mašine, za razliku od nekih umjetnika koji ih kupuju. Sam ih sastavljam odvijačem, od kože, metala, čak i papira, ali to je sve suvremeni zvuk. A da od električnog otpada nastaje novi instrument, publici je reokretima dokazao i Tim Dožić. Publici je otprije poznati jedinstveni berlinski puhači Zinkenkuper. Kroz radionicu iz unutarnje snage instrumenta izvukli su vanjsku jednosatnu kompoziciju. Većinu ljudi nisam nikada sreo, a izvodimo live premijeru. Razmišljam vrlo brzo, o 5 stvari u isto vrijeme, a ne samo da bude dobra glazba, već i da uživaju i glazbenici i publika u njoj. Izlog nudi slušatelju onaj ekstremno suvremeni sound, čak ono čega nema na Bienaliju i baš ima ovdje. Izlog se okrenuo prema najmlađima. Tako je jedan od najcjenjenijih imena elektrobraće, Nenad Cinkaus, postao dirigent, a djeca ansambl, instrumenti, čak i tijela. Meni je bilo super sve. Jeste ovo nikad čuli ovako nešto prije? Ne. Malo slično, ovo mi je najbolje. Što više zvukova im ponudimo, to su oni sretni i guštaju u njima. Festivalska politika slijedi suvremene tendencije, oslanjajući se na netom završeni Bienale. Tu važnost je očito prepoznala i Europska komisija, koja je evo prije nekoliko dana odobrila sredstva za novi 4-godišnji projekt kojega Studentski centar Zagreb sa izlogom suvremenog zvuka priprema zajedno sa 11 partnerskih institucija iz 9 europskih zemalja. U festivalskom izlogu vrijeme nažalost teče, no solarni sat koji je Davor San Vincenti ostavio trajno SC-u otkucava do daljnjega. Na svaki puni sat punih 8 glazbenih minuta.